Pitanje tjedna. Zašto još uvijek postoji toliko mnogo reklama alkoholnih pića i kladionica i klađenja kao takvog, dok s druge strane zabranjeno je reklamirati cigarete, zabranjeno je reklamirati droge kao takve, očito. Zabranjeno je reklamirati određene lijekove, neovisno o njihovom onom ubrzanom pričanju o napomenama, nuspojavama itd. Razgovarala sam s jednom kolegicom prije mjesec i pol dana, koja je prošla 8-godišnji program odvikavanja od ovisnosti o alkoholu. Ljudi, to nije mala stvar, to je ogromna stvar. I ona mi je sama zapravo dala ideju da se ja zapitam kao osoba koja je do sada u životu bila ovisna o slatkom, ovisna, da sam barem ovisna o vježbanju. Mogla bi početi biti. Jer iza toga se skriva niz dobrih hormona koji jednostavno preplave tijelo, kao i večeras nakon hodanja i trčanja. Međutim, mene je to zaista pitanje onako pecnulo, to jest njezin komentar kad smo razgovarale. Pitam je izravno, rekao, da te mogu, možemo razgovarati o tome, ako ne, sve pet. Da pače, nema problema. Kaže, sve je to u redu, ali gdje god se okrenem, svugdje su reklame cuge. Kaže, gledam serije, svugdje piju, puše. Znači, da, ne govorimo samo o reklamama, na jumbo plakatima, na kanalima na kojima gledamo podcaste, slušamo podcaste, muziku itd. Kako je to zapravo licemjerno i koliko pare igraju ulogu. Dakle, jedan dio ovisnosti je zabranjen do bola, da tako kažem, a drugi dio ovisnosti je proguran.